Dobar večer. Biološka obitelj u Hrvatskoj je primarna i prioritetna. Slučaj iz Nove Gradiške ili Ivanić grada podsjetio nas je da socijalne službe i njihovi djelatnici imaju s tim istim obiteljima koje u idealnim uvjetima čine majka, otac i djeca doista puno posla. Zaposlenih je u sustavu socijalne skrbi premalo, a neki ih pak nazivaju uhljebima. Obično skriveni na društvenim mrežama puni su savjeta i rješenja. Za početak biološka obitelj, a nakon toga, ako ostane vremena, javni govor, posebice one kojemu je cilj utjecati na građane, a često prelazi i u zabavu. Lanu ponovno pozdravljamo preko Skype-a. Lana, čujemo li se? Tebe ćemo uključiti nešto kasnije. Petre, daje li nam ta biologija prednost, to jest je li biološka obitelj isključivo najbolja ili se nismo prilagodili još toj ljudskoj prirodi i počeli razmišljati kako možda biti roditelj ne znači biti savršen odgajatelj djece. Pa sad, za nas je puno godina biologije. Ako ih mjerimo, ajde da ih u tisućama mjerimo od kad je ovaj moderni čovjek, kako ga zovemo, 150 do 200 tisuća godina i tu je biologija presudna. A društvo je kasnije došlo. S društvom su naravno došle nekakve devijacije. Mene ako pitate čisto kao biologa, znači u formalnom biološkom evolucijskom kontekstu, obitelj je ono što proizvodi djecu. E sad, vi možete reći, ok, mi možemo to proizvoditi ovako slobodnim spolnim odnosima i djeca će se i dalje proizvoditi, ali tko će ih odgajati? Dakle, biološka obitelj je sasvim sigurno presudna bila za ovo što je čovjek danas po svojoj sociologiji kao kulturno-sociološko biće. Znači, to je moja općenito i znanstvena teza. Ja tvrdim da je prije sociologije bila biologija i da sva naša sociologija proizašla iz naše biologije. Prihvaćam da ima sociologa koji na tom mogu gledati drugačije. Što više, cijela takozvana woke ideologija koja obuhvaća sve razlike, nejednakosti, osnova, nejednakosti i tako dalje, se temelji na to da se ne priznaje u principu ljudska biologija, ali na to možemo kasnije doći. Ja bih ovdje zapravo krenuo od jedne rečenice koje je Matija u prošloj emisiji rekao, a ta rečenica se odnosila na boga Mamona. Radi se o idolu koji simbolizira svu našu pohlepu za materijalnim. Dakle, najveći simbol pohlepu za materijalnim je zeleni dolar. Naravno, možemo tu pribrojiti euro, tako u svakom slučaju novac. Evo daću vam neke podatke što je bog Mamon napravio najrazvijenijim, ovo mi je dva puta isprintano, najrazvijenijim kapitalističkim državama svijeta. Imate nešto što se zove Brookings Institution. To je jedna znanstvena, možemo reći, istraživačka skupina iz 1916. godine. Surađuje sa think tankovima po Americi i analizira američko društvo. I izvesna gospođa Sabina, meni nepoznata, Tavernis 2011. godine je objavila jedan vrlo ozbiljan zanimljiv članak pozivajući se na podatke Brookings institucije. Ona kaže ovako, u Americi je 2010. godine oženjenih parova, bračnih parova, bilo 48% među američkim kućanstvima. Što je puno manje od 78% koliko ih je bilo 1950. godine. To je jedan podatak. Drugi podatak, jedna petina kućanstava su bile u 50. godinama, u modernije vrijeme, jedna petina svega američkih kućanstava jesu zapravo oženjeni supružnici s djecom, što je nešto manje od jedne četvrtine koja je prije desetak, petnaest godina. Ali značajno manje od jedne polovine koliko je to 1950. bilo u sadu. Prema tome, zaključak njen je bio zapravo da se mijenja ono što se naziva, što si ti nazvala tradicionalno, zapravo nazvala si je biološkom obitelju. Sociolozi to nazivaju nuklearna obitelj. To je ono otac, majka, djeca
možemo i psa uključiti. Kućni ljubimac, od majka, djeca. To je najuža jezgra. Naravno, obitelj može biti proširena, djedovi, očevi i tako dalje. Doćemo poslije na to kakvih sve tipova u današnje vrijeme ima obitelj. Znači, njen zaključak je izravno da jedan od razloga zašto opada obitelje, kada je Amerika u 50. godinama, ona tako kaže, ja citiram tu, kaže, postojala institucionalno definirana rodna uloga, institucionalno. Ameriku možemo preko reklama iz 50. godina baš svrstati u tom smjeru. Da li Europu možemo, Hrvatsku, to je sad drugo pitanje. Ali Amerika je jednostavno najrazvijenije društvo svijeta i oni jednostavno mjere sve. I mi možemo se po tome ravnati što se tiče podataka znanosti vrlo jednostavno. On kaže, znači tada je bilo rodne uloge su bile institucionalno uvjetovane i familija, obitelj je bila nešto što je bilo važno. Onog trenutka kad se kapitalizam odlučio u Americi preći sa državnog kapitalizma na liberalni kapitalizam, drastičnije je uključio žene u proces proizvodnje novca. I tu je Bog Mamon trljao ruke uspješno. I onda su se počelo javljati taj problem. Zapravo žena je došla do pozicije da ju se muči. Ona se morala brinuti o obitelji, morala je vamo raditi, morala je naganjati karijere, ne znam što. Tako da, moja poanta je, i na osnovu stvari koje sam oko pogledao, na osnovu ovih podataka koje je Brookings Institution iznio, da kapitalizam značajno utječe na to da se pojam obitelji i općenito kvaliteta života ljudi u ovom kontekstu zapravo smanjuje. Tu ću stati pa ćemo nastaviti kasnije s drugim. Marijana, ali evo recimo prebacimo se iz Amerike u Hrvatsku. Kod nas je taj stereotip te obitelji, mama, tata, djeca, kao što si ti spomenuo, pas, ne drži vodu zato što se u Hrvatskoj gotovo već sad, ne mogu reći svaki drugi, ali sigurno svaki treći brak razvodi. I u biti mi dajemo puno više prostora roditeljima. Oni imaju puno veća prava od te djece. Jer ta djeca su sigurno već samim tim što su u takvim odnosima obiteljskim neidealnim po onome što mi živimo, sigurno su djeca već tu ugrožena. I tu sad imamo te socijalne radnike koje sad mnogi im prigovaraju, ali oni se već... Većina nas se već susrela kroz razvode i kroz centre za socijalnu skrb sa tim socijalnim radnicima. Znači oni su u biti odrađuju sve te poslove u Hrvatskoj, ne samo ove najgore obitelji koje su problematične, disfunkcionalne i alkohol, droga i ne znam ovo što se dogodilo u zadnjih par tjedana. Dobro, ta nuklearna obitelj je povijesna činjenica što ne znači da nema veze sa biologijom. Čovjek je i biće povijesti i biće koje barata simbolima, a isto tako je biološko biće. I često možemo vidjeti da postoje različita društva, različito uređenje, reprodukcije, različiti oblici obitelji, čak i društva bez klasične obitelji. Vidimo da su stvari povijesno kontingentne, odnosno da ovise i o povijesnom razvoju, a definitivno i o tome da smo svi srpci. Neki teoretičari kažu, i tu se slažem, da ljudsku vrstu je bilježilo to što se rađamo prenezreli. I treba nam jako puno njege. Sad da dođemo u Hrvatsku. U Hrvatskoj nuklearna obitelj zapravo nešto vrlo kratkog povijesnog trajanja. Do nedavno su ljudi većinom živjeli u nekoj vrsti plemenske gotovo zajednice, proširenim, da, ono što bismo danas znali proširenim. Da, to je bilo tradicionalno u Hrvatskoj. Ne isključuje nuklearno to je prošireno. I zapravo nuklearna obitelj je plod građanskog društva i u Hrvatskoj je dosta kratko trajala kao jedini defaultni oblik obitelji. Jer, kao što si ti spomenula, takva nuklearna obitelj je danas... nekoj vrsti krize, pričamo ne mislim da je kriza tu isključivo negativna, ima i pozitivnih i negativnih aspekata, u smislu da se ljudi razvode, da imaju djecu iz više brakova, iz više veza, da imamo i homoseksualne zajednice koje imaju svoju biološku djecu, lezbijske zajednice češće nego, naravno, logično, nego muškarci. Dakle, to je realnost. Sad, što je tu pozitivno, što je negativno, to je druga stvar. Definitivno mislim da je s jedne strane problem tolike opterećenosti roditelja, jer nije lako danas podizati dijete, a s druge strane to što si ti spomenula, uvijek je društvo odgovorno za one koji su najslabiji u odnosu na roditelje. Dijete je slabije, obično u odnosu na muškarca već fizički, a često i zbog kulturoloških i ekonomskih razloga, žena je slabija. I ako ćemo o tim nemilim
pojavama poput zanemarivanja, uskraćivanja skrbi, ekonomskog nasilja do najgore pojave fizičkog nasilja. Ono se odvija po toj osi i naravno na društvu je da korigira. Ne može, mislim da je loša pojava u toj kapitalističkoj građanskoj kulturi da se društvo izmiče i da sve ostaje na teret obitelji, da se neke stvari privatno rješavaju, što je Peter govorio, institucionalizirana obitelj, pa žena obavlja institucionalno sve kućanske poslove, ali je problem u kontekstu gdje ona je ekonomski zbog toga ovisna. Nije problem da neko obavlja kućanske poslove, problem je ovisnost koja iz toga proizlazi. I mislim da društvo, mislim, uvijek je taj smjer. Logično je da društvo treba djelovati u smjeru zaštite slabih, djeca su najslabija. Djeca ne mogu biti jača, dakle da odrasli jačaju, da budu samostalni, da ne budu slabiji, a djeca po defaultu takvi smo, kod sisavaca, pogotovo kod ljudi koje se rađaju tako krhka, ne mogu sama, ali je problem s druge strane što jako bogata društva se mogu priuštiti visoku razinu socijalne skrbi. Socijalna skrb je nešto jako, jako teško i zahtjevno i zahtjeva i resurse i educirane i bolne ljude koji će onda biti cijenjeni zbog svog posla, a mi preduvjete ekonomske i strukturalne za sad nismo dovoljno razvili da bismo mogli zaštititi slabije, što nije isprika da napravimo sve što možemo jer moramo. Jer inače imamo barbarstvo ako jače se mogu življavati na slabijima, ako su djeca nezaštićene, ako su slabi nezaštićeni. Mislim da moramo vidjeti s ovim resursima što imamo da napravimo maksimum. A moramo biti svjesni da su resursi ograničeni i da to neće biti tako kako svi želimo, a niko ne želi da je iko premlaćen, ubijen, zanemaren, gladan, bolestan i sl. Matija, kako onda te obitelji koje nema šanse da oni, na primjer, se nauče odgajati kvalitetnije svoju djecu, da postanu, da nisu samo roditelji, nego i sve što slijedi iza toga. Je li rješenje u tome da im država naprosto uzme djecu i da se netko drugi brine o njihovoj djeci i to plaća sve skupa? Pa između ostalog, dakle, kao što si ustanovila na početku, idealan oblik bivanja u zajednici, ovoj primarnoj, najčešće utemeljenoj na krvnom srodstvu, jest obitelj, to biološka obitelj ili nuklearna obitelj ili proširena nuklearna obitelj. Međutim, postoje nedvojbeno uvjeti kada je za dijete ili za druge članove obitelji koji nisu zlostavljači, kao u ovom konkretnom slučaju koji je potaknuo današnju temu, kada je za njih jednostavno bolje izmjestiti ih iz biološke nuklearne obitelji. Dakle, to su iznimke koje potvrđuju pravilo, zato i postoje institucije koje se time bave. Što se tiče sudbine obitelji, često, budući da je sve prisutna, uzimamo zdravo za gotovo težinu i važnost te institucije. I to ne državne institucije kao one čije ćemo se uloge zasigurno dotaknuti u tijeku rasprave, nego one primarne, plemenske, pa i u biologiji utemeljene. Dakle, obitelj je ustanova ili institucija koja je od nevjerojatne važnosti za ljudsko biće. Ona ga može oplemeniti i izgraditi biće u zdravu osobu i s druge strane može ga posve uništiti, može ga destruirati. Ona je oruđe konstrukcije zdravih ljudi i oružje destrukcije ljudskih bića. Loše obitelji mogu ostaviti cjeloživotne posljedice. Međutim, kada se ide u nekim revolucionarnim ili totalitarnim smjerovima, često se polazi od pogrešne pretpostavke da biološka obitelj nije ono što možemo na vrijednosnoj hijerarhiji staviti kao najbolji oblik zajednice u kojem se dijete može razvijati. Naime, ako obitelj ukinemo ili relativiziramo ili podvrgnemo drastičnim promjenama, nećemo ničim moći nadomjestiti njezine dobre strane, ali sve one mane će ostati ili će se čak potencirati. Karl Popper je Platonovu državu... Dobro, je li onda obitelj svjetonazorsko ili stručno pitanje? Misliš obitelj kao... Obitelj to je kao suštinsko pitanje. Obitelj kao glavna osnovna zajednica. To se ne može odvojiti. To je prožeto, upravo tako. Imamo povijest pokušaja nadvladavanja koncepta obitelji. Pozvao sam se na Platonovu državu. Karl Popper je Platona poimao kao protototalitarnog mislioca i upravo u Platonovu tretiranju
obitelji u njegovoj državi, dakle oduzimanje djece roditeljima, potpuna anonimnost i nepovezanost tih ljudi se čini kao doista dobar argument u prilog toj tezi. Imamo ideologije ili sustave vrijednosti koje su obično ekstremističke, a žele nadvladati ili prevladati obitelj. S jedne strane imamo ekstremno totalitarne sustave, primjerice i komunizmi i fašizmi protekloga stoljeća. Željeli su na ovaj ili onaj način razgraditi obitelj ili oduzeti na neki način djecu iz obitelji i prepustiti je državnom odgoju. A s druge strane imamo ekstremno individualističke ideologije koje također misle da je obitelj neka vrsta tereta kojeg se treba osloboditi. To je primjerice iz hiperlibertarijanske perspektive Ayn Rand i njezini zaključci o obitelji. Dakle, obitelj je zajednica i društvo u malom, no kako je prepoznao recimo 39. godine Papa Pio XII, ona ujedno može biti i zaštita od društva kada ono zastrani. I s druge strane uloga je društva zaštititi pojedince koji se nalaze u toksičnim obiteljima. Da, ali to si se rekao da su totalitarni režimi htjeli nadvladati obitelj. Zapravo najdalje u nekom realnom pokušaju eliminacije nuklearne obitelji ili obitelji u proširenom smislu su izraelski kibuci, a ne komunisti ili fašisti koji jesu imali neke projekte, ali uglavnom tamo nuklearna obitelj bila sačuvana u oba ta režima. Ali u Staljinovom vrijeme komune koji su radili je bila opći... Fašisti su to išli dalje u smislu razmnožavanja onih koji su smatrali da su pravi mužjaci i da trebaju širiti svoje gene. To je eugenika. To je eugenika bila, ali obitelj je u Rusiji, u SSSR-u bila normal. Mislim, nuklearna obitelj je bila prilično sačuvana. Ja se drži na tradiciju, ali činjenica je da su komunisti u jednom trenutku pokušali napraviti neke komune u kojima se općilo slobodno svi sa svima. To je naravno propalo. Vidjelo se... Čak to nije. Stalin je već uveo dosta konzervativnih politika, obiteljskih politika, jer recimo nakon oktobarske revolucije bili su dozvoljeni već i homoseksualni brakovi i abortus je bio dozvoljen. Stalin je zapravo zabranio abortus i ukinuo alternativne oblike zajedništva. Načini na koji su se totalitarni sustavi odnosili prema obitelji i željeli ju prevladati nije toliko u smislu rastakanja same obitelji i fizičkog odvajanja kao u slučaju Platonove države, nego smanjivanja uloge i važnosti obitelji u razvitku pojedinca. Dakle, imamo primjer onog Pavlika Morozova, dječaka koji je glorificirao sovjetski sustav jer je prokazao svoje vlastite roditelje za ogriješenje o komunističko pravovjerje. Dakle, upravo to je simptomatičan primjer kako totalitaran režim nastoji smanjiti ulogu obitelji i prodrijeti u sve zakutke ljudske privatnosti, ljudskog uma i nametnuti državu, ideologiju iznad obitelji. Pa to stoje. Danas u Kini imamo sličan pokušaj sa ovim socijalnim sustavima. Ali ne pustimo Lanu. Moram Lanu uključiti. Da. Lana, čujemo li se? Čujemo se. Evo, slušam i moram prije svega reći antropolozi se ne složili sa takvom idejom da je čovjekov razvoj i ono gdje smo danas uvjetovano zapravo njegovim rastom u biološkoj obitelji. Marijana je napomenula kako je to zapravo jedan moderan koncept. A ono što je kroz povijest i što je kroz brojne druge kulture puno češći oblik je ono što mi kažemo jednoj našoj narodnoj poslovici, a to je potrebno cijelo selo da se odgoji dijete. Tako da su prostori unutar kojih su se djeca odgajala kroz povijest i kroz različite kulture bili različiti. I ono što mislim da je najvažnije tu reći, a to je nešto što zapravo svi znamo i mislim da se uvijek toga trebamo podsjećati, je da je najbolja obitelj za dijete ona koja djetetu pruža ljubav, sigurnost, podršku i prostor za rast i razvoj. Bila to djetetova biološka obitelj, bila to udomiteljska postavlja. A što ako je obitelj materijalno ugrožena? Ako nema, sve ima neke dobre ste osobine, a nema materijalne stvari da to provede sve. Bez novaca, bez materijalnih sredstava ne možeš kvalitetno odgajati dijete. Hvala ti, ovo je ključno pitanje i kad ste spominjali različite
režime koji su rastakali obitelj, ono što najgore rastaće obitelj je nepostojanje socioekonomskih uvjeta da se obitelj podiže. Mi u Hrvatskoj imamo 300 tisuća djece koja žive na rubu siromaštva. Mi imamo situaciju, mi se moramo suočiti sa situacijom da vi ako imate roditelje koji svaki dan ne znaju kako će djetetu staviti topli obrok na stol, oni sigurno ne razmišljaju o nekakvom svom kvalitetnom roditeljstvu i ima puno utjecaja koji im onemogućava da budu kvalitetni roditelji. No, kontekstualiziram. Osim što se pokazuje da je ideja da je biološka obitelj nužno najbolja, vidjeli smo iz recentnih zbivanja da to ne mora biti slučaj, postoji taj još jedan problem, a to je ta ideja da je roditeljstvo vještina koju vi stječete samim time kad postajete majka ili otac. Jel? Dobijete dijete i onda se podrazumijeva nekako u društvu, je to uvriježeno mišljenje, da ste vi samim tim onda dobili sposobnosti roditeljstva. To je slično kao što se misli da žena kad rodi, da će njoj dojenje prirodno doći. Neće, dojenje se uči, dojenje vještina koja se uspostavlja i uči. Isto tako roditeljstvo je vještina koja se mora učiti, na koji se treba raditi. I to je, ja mislim, vrlo problematična stavka da mi podrazumijevamo ako neko, to je ta ideja da žena koja rodi je automatizmom toga što je rodila dijete majka. Ne, ona treba naučiti postati majka. Ona je u procesu da postane majka u punom smislu te riječi. I u tom smislu mi kao društvo moramo pružiti podršku i pomoć majkama, očevima, roditeljima, obiteljima, da nauče biti kompetentni roditelji. Što ako za neke obitelji, neke roditelje nema mogućnosti da se izvede na pravi put unatoč svim mjerama koje društvo i država poduzima? Sad smo imali situaciju i sad smo imali ozbiljne propuste u našem sustavu socijalne skrbi na koje se upozorava već dugi niz godina. Imamo velike probleme u tom sustavu, što ne čudi, jer 30 godina svakoj vladi do sada je sustav socijalne skrbi zadnja rupa na sviralu i niko se time ozbiljno i sustavno ne bavi. Da ne kažem da se češće naručuju novi auti za članove vlade s grijanim sjedalima, da vi imate situaciju da vam socijalni radnik nema auto za teren, nego mora s javnim prijevozom obić 6 obitelji na 6 različitih krajeva grada, gdje naravno da ne može napraviti. A što ti misliš o ovoj generalizaciji koja se u medijima u zadnjih par dana provukla, da se osuđuje generalno i cijela struka socijalnih radnika? To je jako velik problem. Ja kroz nekakvo iskustvo rada znam da postoje, slušala sam i svjedočanstva i svjedočila slučajevima gdje su ozbiljni propusti djelatnika centara za socijalnu skrb. No, tako generalizirati radi jako veliku štetu, jer u tom sustavu ipak većinom rade ljudi koji dobro rade svoj posao u okvirima tog sustava koji je tako napravljen da vam ne dopušta izvrsnost u vašem poslu. Naime, to je sustav u koji se ne ulaže, to je sustav koji je podkapacitiran radnom snagom. Dakle, jedan socijalni radnik obrađuje puno previše slučajeva nego što bi smio. Tu je problem nepostojanja kvalitetne međuresorne suradnje između centara, sudova i policije, pa čak i kad imate situaciju da socijalni radnik izdvoji dijete iz obitelji, sudska presuda se čeka po 2-3 godine itd. Dakle, jako je puno problema koji su detektirani i od strane socijalnih radnika struke i od strane žrtava tog sustava. Ja se nadam da će ovo biti prilika da se zbilja uvedu neke ozbiljne promjene. Marijana, ono što je rekla, rekla je dobro, nema resursa. Ima resursa, mora ih se naći, jer ako ne nađemo resurse za sustav socijalne skrbi, onda se moramo pogledati u ogledalo i onda kada kažemo da nam je obitelj svetinja, priznat sami sebi da smo licemjerni. Hvala ti, Lana, za sada. Petre? Možemo sad ovdje ova točka preloma. Možemo preći na jedan drugačiji tip model obitelja, to je kršćanska obitelj. Razmatrajući ove stvari, mislim da ljude koji sebe deklariraju kao kršćane,
i koji imaju, ako imaju liturgijski i sakramentalni kontinuitet, oni bi se toga trebali držati. Problem sa ovim pitanjem, koje je zapravo temeljno pitanje obitelji, on nije slučajno tu. To je problem rastakanja morala u društvu. Da kažem skraćeno, porasta bezbožnosti koje stoji u društvu. Zato jer prvo ljudi istupaju odnose iz pogrešnih razloga, iz strasti nekakve koje nužno nisu opravdane kroz ljubav. Strast koja spolna strast, recimo. Koja ljudi koji rađaju djecu da bi ostvarili benefite financijske od države. To je isto pogrešno, naravno. To je moralno dvojbeno. To je specifično, recimo, za... Sad vidim da svi izbjegavaju spomenuti da ova nesretna djevojčica po kojoj duši je završila, da svi izbjegavaju spomenuti da se radi o romskoj obitelji. Ja ne vidim razloga zašto to su u jednom trenutku ne treba spomenuti. Ti si sad tu spomenuo. Postoje slučajevi gdje ljudi proizvode djecu da bi država odgovarala sa socijalnim davanjima. To država može lako prepoznati i može se tu nešto... Pa da, ali oni će i dalje rađati. Ja dalje se slažem, će se ta djeca rađati. Ja se slažem, ali država im može riješiti na način da to da im nađe posao. Recimo, ako postoji ta mogućnost, onda više oni nisu liable, ne mogu primati socijalnu pomoć. Bez obzira da li imaju 15 ili 17 djeca, oni rade. Znači, zakonom bi se to sve dalo izregulirati. Ja nisam progresivista, ali činjenica da možemo koristiti nekakva iskustva koja ima zapad u tom kontekstu. Na to možemo doći kasnije. A ovo što želim ovdje reći je, čini mi se, puno bitnija stvar. Mi danas rastačemo obitelj, čak i ljudi koji sebe definiraju kršćanima, zapadnu u tu zamku strasti, jer ju ne fokusiraju je kroz ljubav. I tu sada dolazi do toga da vi imate netko koji je nominalno kršćanska obitelj, a oni su unutar nesretni. Djeca ne rastu sretno. Zašto? Zato je cilj kršćanske obitelji duhovni rast. Znači, supružnici sebe međusobno podržavaju u duhovnom rastu. To je objašnjeno u Svetom pismu. Imate Malahiju 2.16, imate Efežanima 5.21-26, Efežani 6.4, Timotej 5.8, 1. Timoteja. Onda u mudrim izrekama Efežani 6.1.3 i tako. Znači, to možete naći. Drugo, možete potražiti savjet. Molim te, koji katolik, to je kršćanin? E, pa upravo to ja kažem. Znači, vi ako sebe definirate kao kršćanina, ja sada ne govorim ovdje o ljudima koji neće to prihvaćati. Ja dopuštam. Kršćanstvo je dragovoljno. Nitko vas ne tjera da ga prihvatite. To je pitanje vaše slobodne volje. Ali vi koji kršćanstvo prihvaćate slobodnom voljom vašom, onda ste vi dužni u obitelji razvijati duhovnu sredinu da dijete raste u duhovnom smislu. Kada dijete kršćanstvo shvati kao nešto što ga vodi ka duhovnom rastu, a ne kao tradiciju, kao hrvatstvo, a ovdje mogu reći i makedonstvo, da me neko ne optuži da samo sam se usmjerio na Hrvate koji kršćanstvo gledaju kroz desnicu. To je besmisleno. Kršćanstvo nema veze s desnicom, s ljevicom, sa sredinom, s ničem iz ovoga svijeta. Kršćanstvo je iz gornjeg svijeta i dano nam je kao milost Božja. Znači, svi koji ne vide svoju supružnicu kao nešto s kojim će on duhovno rasti, kao nešto gdje će on nju voliti. I ta ljubav će proizvoditi spolni užitak koji neće biti nastran, ne u smislu nastran kinki, ne znam, ova poza ili ona poza, nego nastran da ti nju ne uzimaš onog trenutka kad tebi paše, a nju boli glava. Pa dopusti da joj boli glava. Budi milosti prema njoj. To ti je supružnica. I ti isto prema njemu. Onda djeca gledaju tu ljubav koja postoji između supružnika i djeca rastu. Znači, ako se vi držite nauka kršćanstva, ja ovdje sad izbjegavam spominjati citate iz Biblije, ali sam ih naveo. Emisija se snima, svako može pogledati, pa izvolite si pronaći te citate koje sam naveo. Tamo vam piše kako se trebate ponašati, posebice Efežanima, 5. glava, kršćanska obitelj, kako se unutar nje trebate ponašati. Znači, to je problem s kojim se mi suočavamo. Svi progresivisti koji pokušavaju, samo ono što rade je da rešavaju posljedice, ne problem. To je razlika. Marija. Prvo, ne možemo reći da su problemi počeli danas, jučer ili s modernizmom. Problema nasilja u povijesti bilo i brutalnijeg puno više nego danas. Premda postoje negativne tendencije vezane za liberalizam koje ja priznajem. Tako da je suvišno govoriti o rastakanju morala, jer tog nekog idealnog morala nikad nije bilo. A s druge strane, kršćani
jako različito tumače svoju vjeru i to može utjecati na njihovo ponašanje i može biti neki pozitivni korektiv, može biti pogrešno shvaćanje i može ih vući u negativnom smislu, u smislu da žena misli da mora trpiti nasilje i da mora trpiti silovanje muža. Mislim da je, ako ćemo govoriti odgovorno društveno, trebamo vidjeti što možemo društveno univerzalno napraviti. Dakle, ono što si ti govorio, silovanje u braku je 97. nažalost, tek od 97. kazneno djelo i treba ići u edukaciju škole da žene i muškarci znaju da je to em teško kazneno djelo, em stvarno neprihvatljiv način odnošenja među ljudima. To je ta posljedica koju ja pričam. Da, ja se slažem s ovim, da. Dakle, trebamo dati ljudima uvjete, ono što ste govorili o djeci koje se rađaju radi doprinosa. Mislim da je vrlo ružno gledati isključivo s te strane i što ste govorili o ženama koje rade dvije smjene ili tri smjene. Treba priznati taj rad. Taj rad slažem treba priznati i vrednovati, ali ne na način da se propiše da je žena dodatak mužu, pa je neko slažem neplaćeno kućno roblje koje ne može otići od tog muža što god se događalo, nego da se to da u smislu samostalnosti. Mislim da kućanske poslove treba što ravnopravnije dijeliti, a budući je majčinstvo nešto što je ipak biološki uvjetovano, iako su mogući drugi načini, da treba majkama ipak i podržati u toj majčinskoj ulozi ako one žele biti, ne u smislu obiteljskog dodatka, nego upravo dodatka majkama, da im se kompenzira ono što se izgubili u svijetu rada, jer su radili naprosto nešto drugo. A svi kapitalistički režim zapravo počiva na tome da tu sferu kućanskog rada stavi izvan sfere ekonomske, ove plaćene ekonomije, i to se onda žene zapravo stavi na teret žena. One to trebaju raditi na svoj račun kad stignu. A što se tiče rađanja puno djece, i ovaj slučaj, recimo, meni je puno manje važno što su ljudi Romi, puno mi je više važno što su toliko mladi, otac je tolikom povijesću zlostavljanja, četvoro djeca koje je toliko zlostavljanja, sve je šlo prekršeno, to bi trebalo, da, ipak ozbiljni zakoni. To se slažem. Tu je moguće da je bilo silovanja, svašta, nasilja prema ženi, koje onda opet rađa spiralu nasilja. Pa dakle, moramo kažem, imati stav da je nasilje apsolutno neprihvatljivo i ekonomske, ne samo zakonske, i strože zakonske i ekonomske i socijalne mjere koje će sprječavati rađanje u kontekstu nasilja, koje će sprječavati seksualno zlostavljanje ili bilo koji oblik zlostavljanja u braku, a trebamo s druge strane priznati taj rad, a ne govoriti da ljudi rađaju djecu radi doprinosa, nego trebamo priznati i ekonomski valorizirati rad žena, jer govorimo opet da želimo natalitet, da želimo da su nam obitelji važni, da su nam djeca važna, pa onda priznajmo. Pa ja se slažem s tim. Ovo što si rekla je točno onaj dio koji ja stavljam u posljedice i znao sam da ćete vi neko od vas to reći, pa ga nisam analizirao. Ti si potpuno u pravu. Posljedica je upravo razloga zbog kojih sam ja rekao. Znači, oni ne rastu duhovno, ne trude se to raditi. Muškarac koji u braku siluje ženu je debil. Naravno da tako ženu moramo spasiti, ja se slažem. Ovdje se ne radi o tome znači da ćemo mi nju čuvati u tom braku pošto poto, jer ona pati. Bog ne želi to. Ovdje se radi o tome da muškarac koji voli svoju ženu ne može to napraviti. Dobro, ljubav, žena, možemo reći da je ljubav puca sve. Ne, ja točno konkretno govorim, točno govorim o ljubavi koja ti sprečava. Ne, nisam što protiv te. Samo da, ne, ja razumijem da me razumiješ, ali gledajte, točno govorimo o ljubavi koja ima tu duhovnu komponentu koja te sprečava da joj radiš takve stvari. I sada gledajte, vi kad imate muškarca, jel on je dužan po Efežanima, Pavlu, on je dužan je voliti do smrti. Znači, on je dužan voliti kako je Krist volio crkvu, a Krist je radi crkve umro. Dobro, što misliš koliko se kršćan i katolika drži ovih svojih pravila? Ne, to je drugo, ali ovo je jako važno. Znači, Krist je volio crkvu do točke smrti na križu, a bio je nevin. Muškarac je dužan tako voliti svoju ženu po Efežanima, Pavo je to rekao. Znači, muškarac koji voli ženu na taj način nema šanse da ga ona ne poštuje. A gdje to bi muškarci to cijela priča. Gdje ne možemo oprosti ljubav narediti. I mislim pa da moramo da ljubav djeluje i kroz, ma ja ne naređujem, kroz institucije i kroz brigu, Marijana, za bližnje. Ali ja ne naređujem. Ja ti ovo što si ti rekla skroz da prihvaćam, ono se potpuno ali ovo ja ne potpuno mislim da se nadograđuje na ovo što ja govorim. Posljedica. Ja mislim da je ljubav potrebna i u smislu društvene brige za one koji su obitelji zlostavljanja. Dakle, nije ljubav samo da muž
voli ženu, žena voli muža. Nekad uspije, nekad ne uspije. Ja bih volila da su sve obitelji sretne i da se svi vole. Ali je s druge strane društvena ljubav da pomognemo onima. Mislim, neki se vole pa se nakon nekog vremena prestanu voljeti. Ja te potpuno razumijem. Ti zanemaraš ovdje jedan element koji ja po definiciji kao praktični vjernik ne mogu zanemariti, a to je božanska pomoć. To je otajstvo. Znači ti koji se trudiš u tom otajstvu, tebi će odozgora doći ta pomoć. Ako se ne trudiš, ti ćeš pasti ovu posljedicu koju ti govoriš. Ja se s tim slažem. Meni se to potpuno uklapa u ono što građani, ja govorim. Ali kao građani, ako govorimo kao građani, ljubav, imamo svoje obitelji gdje se trudimo i imamo kao građani dužnost iz ljubavi prema bližnjem da pomognemo onima ja koji su slabiji. To je istina, ja to ne uspravljam. Ne možemo stvarnost obitelji čak ni svoditi na samo kršćanski kontekst, jer da. Sklad u obitelji dostupan je u svakom kontekstu i konfesionalnom i bilo kakvom drugom vrijednosnom. Ja sam se htio nadovezati na ovo što je Petar rekao o moralnoj krizi i ovo što je Lana rekla o traženju žrtvenog jarca kroz masovno, sve prisutno, medijsko, a nerijetko i privatno okrivljavanje socijalne službe za ovaj slučaj. Čini mi se da je ta činjenica nuspojava našeg današnjeg življenja u kulturi hedonizma, kulturi individualizma i kulturi moralnog relativizma. Dakle, vijest je da institucije nisu učinile što su trebale, da nisu obavile svoj posao i mi smo došli u tu bizarnu situaciju da se mediji više iščuđavaju nad sustavom Republike Hrvatske koji je trebao zaštititi to dijete, nego nad roditeljima koji su ga ubili. Dakle, sustav u najgorem slučaju može biti suodgovoran za taj čin. A mi smo zapali u stanje u kojem počinjemo sve više fetišizirati kolektivnu krivnju nad nekim apstraktnim entitetima. Krivi smo svi mi, kriva je Republika Hrvatska, kriva je socijalna služba, krivo je to i to ministarstvo. A tabuizirati osobnu odgovornost, dakle osobnu krivnju. Kada bismo usporedili sve naslove koji su u ovom slučaju bili u hrvatskim medijima, uvjeren sam da bi barem dvotrećinskom većinom prevladavali oni koji izražavaju zgražanje nad manjkom institucija. Ispada da roditelji moraju imati svog nekakvog čuvara koji će ih pratiti, kontrolirati. To je utjecaj savjesti. Podsvjesna nuspojava življenja u kulturi individualizma, hedonizma i moralnog relativizma. Dakle, tabuizacija osobne odgovornosti. Da, to je utjecaj savjesti. Nisam nešto napravio, a znao sam sličan takav slučaj. I to je onda utjecaj ovog plemenskog djelovanja kroz društvenih mreža. Netko kaže kroz društvenu mrežu klik stavite medvjediće u Klaićevu zato je dijete s 2 godine bilo ubijeno i onda ovi botovi idu tamo stavljati medvjediće bez obzira da li oni to realno u srcu svom osjećaju bol radi smrti tog djeteta. Ja vjerujem da dobar dio njih jednostavno to rade iz trenda, a to je pogrešno. To je taj problem. Lana je nešto htjela reći. Lana, izvoli. Da, pa ja bih htjela reći da ne osporavajući osobnu odgovornost, ovdje jest odgovornost sustava. Jer tu se ne radi o slučaju gdje su majka i otac koji nisu bili pod nadzorom centra, nisu imali povijest nasilja u obitelji, dakle nije bilo nikakvih problema, pa da se ovako nešto iznenada dogodi i svi su zbilja iznenađeni. Onda zbilja ne možeš ništa napraviti. Ali ovo je maltene knjiški slučaj u kojem dijete nije smjelo biti u toj obitelji jer za njega pa i po procjeni predstavlja srednji rizik. Dakle, čini mi se da je to dijete bilo izdvojeno iz obitelji pa je vraćeno. Znači, dijete nije trebalo biti vraćeno u obitelj. U tome je pogrešno. Dijete je vraćeno, dijete od 3. mjeseca do 2. godine bilo u udomiteljskoj obitelji, onda je vraćeno roditeljima u kojima postoji povijest nasilja. Dakle, tu je očito sustav zakazao, ne umanjuši naravno odgovornost ljudi koji su počinili to monstruozno djelo. Jel su možda sudovi tu? Jel sud možda zakazao? Ne, nije sud, on radi na preporuku. Pazite, ono cijeli spis, ali većina ove osnovne informacije koje imamo nam je jasno da je tu sustav napravio ozbiljne propuste. Međutim, to zato upravo treba biti povod da idemo tražiti rješenja, da zbilja bude ne ponovilo se nikada više, a ne da upiremo prste jedni u druge i zapravo radimo hajke jedni na druge, namjesto zapravo da odgovornost usmjerimo ka ministarstvu, ka vladi koji već ponavljam 30 godina zanemaruju sustav socijalne skrbi
u ovoj državi. Hvala. Matija, misliš da je stvarno moguće da se ovakve stvari više nikada ne dogode i ne ponove s obzirom na ljudsku prirodu, na ljude koji žive u svakakvim okolnostima? Ko to može kontrolirati? Teško je moguće, ne može se kontrolirati. Lana je u pravu sustavu. Naravno, uvelike su odgovoran za ovaj slučaj i brojne druge slučajeve. Ima milijun mana koje bi se mogle popraviti od, recimo, razdoblja koje je potrebno da se odobri posvajanje djece kod drugih parova koji ih žele i tako dalje u nedogled. Međutim, htio sam ukazati na paradoks da smo u tako dekadentno individualističkom stanju da nam je neobičnije da sustav nije odradio svoj posao. Što je čudovišnije? Što sustav nije odradio posao ili što su roditelji ubili vlastito dijete? Meni jedna razumijem tvoju poziciju, jer individualizam ide za isticanjem prvenstveno osobne odgovornosti, a isticanje sustava je nešto što je karakteristično za više kolektivističke poglede na svijet. Po meni je ispravno tražiti ravnotežu. Postoji i kolektivno uvjetovanje. Ako istovrsni obrasci nasilja se događaju po hijerarhiji moći, onda je i strukturna stvar. Naravno da to ne briše osobnu odgovornost. Nisam mislio na apstraktni individualizam, nego ovaj konkretni hedonistički koji živimo, gdje se totemizirala naša slobodna volja, sveopća opravdanost svih naših životnih izbora. Ovo je mračno naličje takvog pogleda na svijet. Da nećemo zamijetiti kada su nečiji izbori doveli do ovako monstruoznog čina. Pa nisu ovo izbori, mislim, ne kažem, nisu samo izbori. Tu je jedna dugotrajna povijest nasilja. Žena je bježala u sigurnu kuću. Protiv čovjeka su više od 20 sudskih procesa. Dakle, riječ je, a opet riječ je o jednom obrascu nasilja koji se ponavlja. To je jedan aspekt problema. Slažem se, nisam redukcionistički pristupio. Riječ je o suodgovornosti sustava i pojedinaca. Mislim, odgovorili smo i za sudjelovanje u nekim obrascima po mjeri vlastite moći. Ali da, ovo ja prihvaćam ono što ste ovu raspravu sada. Država može djelovati na sustav. Na pojedince djeluje ili obrazovanjem, odgojem, ili represivno nakon što se djelo počini. Ovaj slučaj represivno, ovdje je slučaj jasan, oni su prevedeni, ispitat će ih, vidjet će, utvrdit će se koja je njihova greška, oni će shodno tome odgovarati, to je sasvim sigurno. Međutim, ovo je dobra prilika da mi revidiramo sustav. Ja sam siguran i to stalno govorim i ispričavam se gledateljima koje živciram zbog toga. Dobar dio sustava je loš zato jer je dobar dio naslijeđen iz bivše države. Mi ga moramo potpuno revidirati od nule. Zašto mi ne prepišemo neke genijalne zakone iz nekih evropskih zemalja? Ne prepisivanje zakona samo po sebi zato što nemamo ekonomsku moć kod nordijske zemlje da provodimo sve što oni provode. Drugi razlog je, vjerojatno fali nam jedan tip stručnjaka, barem učitelja, u smjeru da stvaramo modernije stručnjake. Znači, mi idemo u tom smjeru i treba nam nešto vremena da dosegnemo nekakvu razinu. Ova razina koju sada imamo su ljudi koji su u sustavu. Vi ako te ljude sada izbacite iz sustava, radit ćete nove socijalne slučajeve i to država si ne može napraviti. Tamo gdje država može djelovati je da proba s pravilnicima, podzakonskim aktima ili čak sa novim zakonom poboljšati sustav na način da pojača odgovornost socijalnih radnika. Ako im se treba smanjiti jedan dio opsega posla koje oni imaju, treba oni se vidjeti žale da imaju previše administrativnog posla. Treba vidjeti da administrativno bi se moglo riješiti digitalizacijom i to treba vidjeti na koji način se to treba usavršiti i poboljšati. Sigurno ima dobrih ideja koji dolaze što od udruga, što jednostavno iz iskustva europskog zakonodavstva. Ovo drugo bi trebalo nama biti primarno. Imamo iskustvo europskog zakonodavstva, vidjeti što se događa. Ja sam pročitao podatak koji je gospođa Markić iznijela, ne znam u kojem je bilo mediju, navodno je ona to rekla na televiziji, ne znam, ja jako slabo gledam televiziju pa ne mogu reći gdje, ali ona je iznijela podatak da ima od tisuće djece koje čekaju na usvajanje i da to jednostavno traje i proces usvajanja je jako problematičan u Hrvatskoj. Od tih tisuće, to su nekoliko tisuća, možda 4-5 tisuća, ne znam točno, u zadnjih nekoliko 4200 djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Ali od toga je posvojeno u zadnjih nekoliko godina 20-ak ili ne znam. 200 je u sustavu posvojenja, dobro, da sam pogrešio, dobro. A prošle godine je 130 djece posvojeno. Znači, mi moramo vidjeti taj jedan od načina, posebice kada ima djece koje čekaju na usvajanje, a nemaju recimo živih roditelja, to je posebno. Drugo je pitanje nekome oduzeti dijete, to nije laka odluka. Nije, čak i ako je u zatvoru roditelj. Treba ubrzati te postupke, jer djeca brzo rastu, odrastaju, ulaze u doba kad ih je teško više formirati uopće. Trebamo učiti prvo
ono što stalno radimo u posttranziciji na greškama i najviše učimo na tim greškama. Ova greška bi nam trebala sada biti nešto koju nikada više ne smijemo ponoviti, a onda trebamo aktivno učiti kroz europsko zakonodavstvo i vidjeti ono što nama odgovara. Ne automatski prihvatiti europsko zakonodavstvo, ne mora značiti ono što je dobro u Danskoj, da će biti dobro u Hrvatskoj. Danci imaju jako sređenu državu, ali tamo njihova otuđenost je dramatično velika. Mi smo puno u tom kontekstu normalniji. Živimo siromašnije. To je Lana dobro rekla ili Marijana, ne znam točno. Sustav sigurno ima manje novca no što treba imati. I drugo, treba uzeti u obzir kukolj među žitom od ovih koji jednostavno ne obavljaju taj svoj posao dovoljno dobro. Zato da ih je neki ujak tamo zaposlio. I to trebamo reći. Nije ujak, ide po stranačkoj liniji. Whatever, to je ujak. Ne? Imamo još samo 15 minuta do kraja misije. Jeste li za to da nastavimo sa temom koju smo najavili? Evo neka mate. A, druga tema, može druga tema. Htjela nešto dodati, a molim te kratko, ja vrlo kratko. Da, pa htjela bih samo napomenuti, pošto je Petar puno pričao o kršćanskoj obitelji, o nasilju i kao posljedici nekakvog pada morala, onda bi o toj posljedici mogli govoriti od početka svijeta, jer ne valja da romantiziramo povijest. U povijesti su žene bile u vlasništvu muškaraca i očeva, isto tako djeca i vršena. Djeca su maltene bila rađana kako bi bila besplatna radna snaga. Tako da ono što je Marijana ga opomenula, to nije nekakva posljedica moderne. To je posljedica toga, nasilje u obitelji u toj mjeri vršeno nad ženama i djecom je posljedica toga što su kroz čitavu povijest žene i djeca bile gledani kao vlasništvo. Kao slabije okay. Jedinke. I tko je na to upozorio povijesno u filozofskom prostoru? Michel Foucault, koji je bio pedofil i zlostavljao djece od 8... Nije, Foucault je vrlo problematičan. Koji je bio arapsku dječicu od 8 godina i je općio spolno na grobljima u Maroku. A kakve veze on ima sa... On je osnovu položnih svih ideja koji se događaju, okvir ideja, svi. Vok procesa je u osnovu položnih. To je suman kotvrnija. Feminizam postoji prije Foucaulta i Foucault sasvim nebitan za feminizam. I sada mi kažeš da nemamo pad morala, a uzimamo u obzir vrlo ozbiljnu teoriju postmoderni čovjeka koji je bio pedofil. Ima veze, to je taj pad morala o kojem ja govorim. Evo, iz Jalovića se naša druga. Imali smo filozofe koji su bili robovlasnici i pedofili prije. Molim vas, pustimo Lana, izvoli. To je bilo u starogrčkom svijetu. Reci, Lana, što? Kakav je bio moral u tim godinama prije kada je to bio normalan odnos, kada je bilo normalno djevojčica udavati se 14, 15... Kada? Pa do prije 100-200 godina to je bila normalna situacija da su se udavale djevojčice od 14-15 godina, da su se djeca rađala kako bi bila bez... Koliko je od tih djevojčica ubila svoje dijete? Koliko njih je od tih djevojčica ubila svoje dijete? U Bosnama i nas obitelji prije više. E, onda kad ćeš naći taj podatak, onda molim te mi pošalje taj ideja podatak. Ideja da je Foucault ima veze sa obiteljskim politikama, sa feministima... Ne možemo ovako, ne možemo u isti glas. Filozofske ideje koja tematizira sve što je danas dobro. U postmoderni zapravo kroz kvir, kroz sve to nije osnovno postmoderna. Postmoderna je druga tema. Nego, dobro, ajde. Ima, a sada ću vas sad prekinuti. Samo te boli zato jer ti je to veliki uzor. Sve ću vas sada prekinuti. Ne, ja sam kritična prema postmodernizmu i prema Foucaultu. Ipak ćemo preći na drugu temu, javni govor. Matija, svjedoci smo zanimljivog govora u javnosti, javnog govora posebice političara i nekih ljudi iz područja aktivizma. Pa kako ti komentiraš, na primjer, javni govor koji se provlači kroz medije, a producira ga predsjednik države, ili, na primjer, aktivistica Jelena Veljača koja je dosta sad involvirana u ovaj slučaj sa problemima socijalnih službi? Uvijek je zanimljivo uočavati neke obrasce u javnom životu. Kada smo govorili o prvoj godini mandata predsjednika Milanovića prije nekoliko tjedana, ja sam u njemu vidio barem dvije osobe. Jedna osoba bila je kavgama skloni verbalni egzibicionist koji nadilazi granice dobroga ukusa u komunikaciji. Druga osoba bila je depersonalizirani ustavni anđeo koji lebdi nad ustavnim vrednotama i nastoji ih očuvati. Sada, međutim, Milanovića u cjelini vidim kao samo jedan dio jednog širog fenomena kojeg zovem ZM.
jedno lice tog fenomena je Zoran Milanović, naličije je Zdravko Mamić. I načini njihovog javnog govora, njihovi modeli, uvelike su srodni. S jedne strane, obojica se uglavnom oglašavaju preko društvenih mreža. S druge strane, obojica nerijetko zapadaju u ono što se ne može tumačiti politički korektnim diskursom. S treće strane, obojica imaju neobično poetični, književno-umjetnički vrijedan vokabular. Sada slijedi ključna sličnost. Oni su obojica zapravo jedna vrsta pokajnika osvetnika. Netko tko se okrenuo protiv sustava čijim su ranije bili dijelom da bi ga sada prokazali sa svim onim što znaju iznutra. Dakle, Mamić je bio dijelom koruptivnog pravosudnog sustava, ne kao osoba koja igra neku ulogu u tim institucijama, nego kao osumnjičenik. I Zoran Milanović bio je dio istog onog političkog establishmenta kojeg sada kritizira u najboljoj maniri suvremenih anti-establishmentskih populista cjelokupnog Zapada. I obojica su odlučila preko društvenih mreža obračunati se sa onim sferama iz kojih proizlaze, pri čemu se obojica, i to je opet zanimljivo, usredotočuju uvelike i na pravosuđe. Mamić isključivo, a Milanović uključivo. I jedan i drugi u svemu tome, iako poneprije rade za vlastitu korist i vlastite interese, dakle Milanović gradi novu vrstu popularnosti, on kraj dosadašnjih ideoloških podjela, a Mamić nastoji kompromitirati suce koji su ga osudili, pravosudni sustav, obojica zapravo čine, recimo to tako, društveno koristan posao, neovisno o stilu i o uskim interesima koji su u njihovom središtu. Petre, taj javni govor, on ima neke uloge. Na primjer, jedna uloga je informiranje. Može biti i zabavljanje auditorijuma, ali u ovom slučaju kad se obraćaju političari i neki ljudi, to je utjecaj, stvaranje utjecaja. Pa kakav se utjecaj stvara iza, nakon ovakvih situacija? Ma način na koji gospodin Milanović komunicira s javnošću je potpuno neprihvatljiv. Ja ne dvojim, rekao sam to u prošloj emisiji, da on ima dobre namjere. Dopuštam da ima dobre namjere. On je ipak predsjednik Republike i on sigurno ne radi to iz loših namjera. Međutim, način na koji on to radi je apsolutno nedopustiv. To samo diže tenzije u društvu. Ne možete to raditi, gotovo, točka. Drugo. A ovi odgovori što njemu idu s druge, s kontra strane, s napadnutih... Znači, pa i ljudi oni ne smiju biti lopticu, u tom kontekstu. Ja recimo ne razumijem, moram priznati, u ovom kontekstu premijera. On je nekakav tip oličenja smirenosti, on je stari macan i vrlo ozbiljan političar. Ja stvarno ne razumijem. Ja da sam na njegovom mjestu, ja ne bih rekao ni jednu riječ na bilo što kaže gospodin Milanović. Ništa. Ja bih samo šutio ako novinari pitaju konkretno pitanje što je rekao gospodin Milanović, ja bih samo rekao činjenicu. Ništa drugo. Da je predsjednik Sabora sad napokon došao do toje konstatacije da više neće odgovarati nakon toliko odgovora. To treba tu stati. Oni se trebaju sastati na Vonsu i tamo gospodin Milanović može čak i ovim tonom reći što god želi i svi onda oni trebaju reći: ok, ljudi, imamo problema. Je li taj problem gospodin Pupovac? Je li taj problem gospodin Mamić? Je li taj problem neki sudac tamo u Osijeku? Idemo vidjeti koja je zakonska regulativa da se to riješi. Ako nema zakonske regulative, idemo je ustvoriti. I tako će pomoći ovoj državi. Nikako drugačije. To što će gospodin Milanović nazvati borkinje, kako ih nazvao za ne znam što tamo nazvati, narikače, ne znam. Pa ko je? To je besmisleno. Pa ne možete čak i ako žena nasuprot vas, ako vas mrzi, ako vas želi kanđama oči iskopati, ne možete reći... Je li tu zapravo nema političke korektnosti ili je to samo nepristojno ili je to... Pa prvo je to nepristojno. Gospodin ne može tako komunicirati s bilo kojom ženom, osim ako na njega ne trči sa nožem ili sa sekirom, pa jednostavno da ju nokautira ili da pobegne. Ne znam drugo, ja ne vidim. Ali da kažete nekoj ženi da je narikača, to je potpuno neprihvatljivo. Apsolutno. Potpuno. Ja znači, i onoj koja, ne znam koju bi ja ženi trebao bio spreman reći da je narikača. Ne znam kada. Ok, možda negdje ako se... Ali i dan danas u nekim dijelovima Hrvatske postoje narikače, to je vrlo uloga na pogrebima. To su žene koje plaću na grobljima. Ne, ali to, znači, to on ne može raditi. Drugo, psovanje koje ja vidim sad su pak izbacili ove, hvala ti gospode da ja nemam društvene mreže i da to uopće ne pratim. Sad su pak izbacili ove što je gospođa Veljača govorila. Pa gdje si dama može dozvoliti onako psovati? Gdje si ona to može dozvoliti? Pa to je na razini, aj sad ako da ne kažem riječ, na razini čega je to?
Pa ne može se ti si to ne dozvoljavati. Ali to je njena privatna to sam sad htio reći, to je još uvijek njeno privatno. Gdje ona sa svojim prijateljicama da, komentirala. Da, to što je mreža, pa ipak javno. Ali izašla. Gledaju ljudi, ne? To si da. Niko, apsolutno, to je skroz, to je potpuno kontraproduktivno. Marijana, što misliš, na primjer, o takvom govoru tih aktivistica i tih nekakvih koji su se novih osoba ovako, ne na našoj išla. Sceni. Ja mislim da je inicijativa Spasi me napravila puno dobrih stvari, iako se ne slažem po svemu s njima. A ovo što je Jelena Veljača rekla, mislim da je jako ružno. Mislim, ona se ispričala na kraju. Ispričala se, treba priznati. Ali a meni je ideološki problematično zato što je opsovala, ljude nazvala uhljebima generalno, slično kao i vlasnik Indeksa, koji je pozvao da se ide sjekirama na one koje on uhljebima smatra medicinske sestre, čime je obezvrijedila rad ljudi s kojima bi zapravo trebala surađivati. Nadam se da je shvatila o čemu je greška i spremna sam prihvatiti. Mislim, nisam ja ugrožena, ali sam spremna to prihvatiti. Ali mislim da je ovakav psovački i nizak oblik komunikacije u javnom govoru, pogotovo kod visokih predstavnika vlasti, posljedica izmještanja moći i odgovornosti iz političke arene u ekonomsku arenu i onda naravno što vam preostaje u političkoj, ako ne možete ništa napraviti stvarno politički, ako o svemu odlučuje privatni kapital, onda možete samo raditi cirkus. To je dimna bomba, to je, tako je funkcionira i to je glumljenje da ste protiv moći, a zapravo ništa ne radite protiv moći, nego ste kotačić u sistemu i zapravo izigravate klauna kao što je Trump, kao što je Berlusconi, kao što su kod nas dva spomenuti. Treba li nas takav javni govor zabrinuti ili nas zabavlja zapravo? Nažalost nas zabavlja, a trebao bi nas duboko zabrinuti, da se nastavim na ovo što Marijana rekla. Dakle, radi se o bacanju kosti, pa se onda narod zabavlja birajući strane i navijajući, a ne bavi se pravim problemima. Sve izrečeno u javnom prostoru ima svoje posljedice. Pa bilo da je nešto izrečeno u afektu, na privatnoj mreži, ili bilo da je nešto izrečeno kao stil komunikacije. Ne možemo uopće uspoređivati slučaj sa Jelenom Veljačom i slučaj sa Milanovićem, gdje Milanović to bira kao svoju stilsku figuru, gdje on bira društvene mreže ne kao svoj privatni kanal komunikacije s prijateljima, nego kao svoj službeni kanal komunikacije s funkcije predsjednika Republike Hrvatske. Utoliko mislim da nas itekako takav govor treba zabrinjavati, zato što doprinosi još većim podjelama u društvu, još većim neslaganjima u društvu. Takav govor je u suštini nasilan u tom smislu da ne propagira nekakve vrijednosti nenasilja i da zapravo povežem i prvu i drugu temu, ono što bi nama itekako bilo korisno ovom društvu, kako što se tiče odnosa obiteljskih, ali tako što se tiče i odnosa društvenih, to je da shvatimo da se nenasilje, nenasilna komunikacija, nenasilno rješavanje sukoba uče baš kao što se uči i nasilje. Pa bi bilo lijepo u našem javnom prostoru malo više svjedočiti tome da učimo nenasilju namjesto da stalno zapravo navijamo za neki oblik nasilja. I hvala ti, Lana, za danas. Pa ne znam mi se slažete, ipak javni govor Jelene Veljače nije njena privatna stvar, jer to je osoba koja pa ne, se bavi javna osoba. Aktivizmom, Facebook bavi se borbom za neka prava određenih grupacija i odlazi u najviša tijela Republike Hrvatske na službene Absolutno. Sastanke. Nju primaju premijeri, ministri i ne znam tko. I onda se s druge strane imamo to. Javno objavljeni statusi na Facebooku i komentari su javna stvar. To jednostavno moramo prihvatiti. Da, ali neki ljudi su na osnovu toga dobili otkaze u nekim tvrtkama i tako. Mislim. Da, čak i mi ovdje. Ja recimo, moja praksa je jedan put po sezoni, evo to ću sad učiniti, se ispričam gledateljima za sve što sam ih iživcirao nekada. Evo, ispričam se najiskrenije. Ja to stvarno od srca najiskrenije radim. Znači, i mi ovdje kada dovedemo situaciju do neke užarnosti, a vi gledatelji moraju shvatiti, mi smo ovdje prijatelji, s vremenom postajemo prijatelji, naša rasprava je čisto akademska rasprava. Užarenost nije osobna i nije mržnjom opterećena. A dobro, ali ima to malo
vidite, i šoa i zabave, televizije. To je na televiziji to ostavljam. To televiziju ostavljam. To. Ali kad vi vidite da netko kaže nešto, ja moram priznati, ovu pcost koju sam ja pročitao od gospođe Veljače, meni je to bila apsolutna ali potpuna mržnja. Ali mi smo sada mržnja. Gotovi. Žao mi je, nemamo više vremena. Ovu i druge emisije Petog dana možete gledati kada vam odgovara na multimedijskoj platformi HRTi ili službenom YouTube kanalu HRTa. Predlažemo i reprizu sutra u 9. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav do idućeg emisije za 7 dana. Doviđenja.